Na udaljenosti od 300 metara od obale vidio sam dijete na flamingu na napuhavanje i čuo da netko zove u pomoć, kaže Jozo Marić koji je svjedočio drami koja se jutros odvijala na javnoj crikveničkoj plaži. Bura je djevojčicu odnijela prema otvorenom moru, a pokušali su je spasiti jedan plivač i dva čovjeka na pedalini. Spasio ju je Ivan Sinčić koji je barkom krenuo prema njoj kada je vidio napuhanac u daljini. Smiješila se i nije znala što se dešava, ali je počela plakati kada je barku zaljuljao vjetar, rekao je Sinčić. Razbojnici su tijekom noći devastirali pučku kuhinju na Svetom Duhu u Zagrebu koju vode Franjevci. Netko je prerezao kablove vanjske jedinice rashladne komore u kojoj se nalazi meso i druge namirnice koje su potrebne za pripremu toplih obroka. Svakodnevno pripremimo 400 obroka, žalostan sam i tužan, rekao je fra Vladimir Vidović, voditelj pučke kuhinje. On se nada da će majstori uspjeti sve popraviti prije nego što se hrana pokvari. Svjetski poznata pjevačica Kylie Minogue došla je s prijateljima u Hrvatsku na ljetovanje. U centru Rovinja iznajmili su luksuznu vilu s 5 zvjezdica od 400 četvornih metara. Ovo je prvi posjet Hrvatskoj, a do sada je prošetala gradom i večerala u restoranu jednog rovinjskog hotela.